Za nekoliko riječi zamolit ću i saborskog zastupnika i predsjednika SDP-a Davora Bernardića. Poštovani gradonačelniče, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovani župane, dragi gosti, ali prije svega Slatinčanke i Slatinčani, čestitam vam vaš dan, dan vašeg grada. I sjećam se kad sam kao mali ovdje se volio igrati na obroncima Psunja i Papuka, kako sam bio sretan, kako je bilo puno djece, koja je onda 90. godina taj žamor zamijenio je buka i lupanje granata. Slavonija je tada opustošena u ratu i danas, 27 godina poslije, moramo se zapitati da li smo kao društvo položili ispit i omogućili ovom kraju Hrvatske da živi kako treba. 27 godina poslije, Slavonija je nažalost opustošena i u miru. Propatila, raseljena, migrirala s mnogo djece i mladih koji su odavno napustili svoje domove. I kao što su nam 90. godina trebali heroji u ratu, danas upravo trebamo heroje u miru. One drske, mlade, entuzijastične, energične ljude koji su se usudili mijenjati stvari u mjestu gdje oni žive i koji su svjesni da im nitko ne može osigurati bolju budućnost ukoliko sami ne pokušaju nešto napraviti za tu bolju budućnost. I zato vam čestitam na vašoj odvažnosti, čestitam vam na onom što planirate napraviti, gospodine gradonačelniče, ovdje u Slatini, jer ovih dana vidim po cijeloj Hrvatskoj jedan val mladih ljudi, entuzijastičnih i energičnih, koji su shvatili da bez obzira kakve bile, ali okoštale političke strukture ne mogu niti će biti rješenje hrvatskog problema. A Slavonija i pred Slavonijom taj ispit upravo stoji. Slavonija je hrvatski problem, ali i hrvatsko rješenje. Slavonija je put za Hrvatsku. Ako uspije Slavonija, uspjeće cijela Hrvatska. I zato vam želim da zajedno sa timom svojih suradnika na ambicioznom planu koji ste radili i s kojim sam bio prilike upoznat, budete upravo heroji u miru i da omogućite ono čemu se najviše možete veseliti u životu. A to je kad prepoznate na osmijehu roditelja da su prepoznali smiješak bezbrižnog djeteta koji se igra u svom gradu i koje zna da će dočekati budućnost ovdje živjeti zajedno sa svojima u svom rodnom gradu. Hvala vam na tome i još jednom sretan dan grada.